Spomenik sa ispisanih 88 imena stradalih stanovnika Bradine od 1992. do 1995. godine mjesto je na koje njihove porodice i prijatelji dolaze svake godine 25. maja kako bi im odali počast. Kažu, ni nakon 28 godina bol ne jenjava. Ove godine zbog pandemije koronavirusa u Bradini se okupilo 100 građana. Nakon održane liturgije na spomen obilježje položene su vijenci i cvijeće. U ovo malo mjesto nakon rata vratila su se tek dva povratnika srpske nacionalnosti. Jedna od njih je 86-godišnja Milka Bjeloglav, rođena u Bosanskoj Dubici, ali je penziju stekla u Bradini kao medicinska sestra. U Drugom svjetskom ratu bila je u logoru, a ovaj posljednji u izbjeglištvu. Svoj stan u Bradini odlučila je sanirati i vratiti se 2002. godine. Nisam nikad dobila nadoknadu, zato sama sam svojim sredstvima to kupovala, je ciglu i crijepi, majstore. Nemam svoga nikoga, mislim, imam komšije svoje s kojima živim normalno. Većina stanovnika Bradine danas živi u drugim BH gradovima. Neki u Srbiji, a mnogi su otišli u inostranstvo. Povratnika bi bilo i više, tvrdi predsjednik Udruženja povratnika, da nema administrativnih i barijera sa uvođenjem električne energije. 10 kuća je obnovljeno do 2010. Pola tih kuća nije priključena struja. Sad, kome su donacije napravile kuću, ne mogu uknjižiti. Ne mogu uknjižiti. Kaže, traže građevinsku, urbanističku, sve traži. I još ko se prijavi da će to uraditi, kaže, to je nekdo 6 i nešto hiljada, ali kazna što ste radili bez odobrenja, 11.600 dođe račun. I kome se to isplati? Nikom. Mnogi su se prisjetili djetinjstva, ali s grčem zbog trauma koje je rat ostavio. Slobodan Mrkajić, mještanin Bradine, koji je u logoru proveo 2 godine i 8 mjeseci, osnovao je prošle godine i Udruženje logoraša Romanijske regije. To je vrlo teško pričati, ja kao tu sam i zarobljen, da o borbama i ovoma, to su kratke borbe bile, i gdje su moji kumovi i roditelji i rođaci stradali ovdje. Treći dan sam čuo šta se desilo i tako. Uspjeli smo da se spasimo i tako živim u Konjicu. Živio sam čitavo vrijeme rata. Obišao sam sva sela, takav mi je posao bio. Svi su me znali, niko me nije ni dirao. Državno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv 14 osoba zbog zločina nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Konjica. U sudu Bosne i Hercegovine za zločine počinjene nad srpskim civilnim stanovništvom na području Konjica sudi se Esadu Ramiću, Omeru Boriću, Šefiku Nikšiću i drugima.